U općini Medulin održana je završna ljetna produkcija Medulinskog plesnog studija Pirueta, čija je tema bila Eurosong. Više od 100 plesačica i plesača nastupilo je u Medulinu u sklopu završne ljetne produkcije plesnog studija Pirueta. Na samom početku večeri održan je spektakularan ulazak i izvedba pjesme Šč, koja je odlično pripremila i zagrijala publiku za ostatak večernjih nastupa. Voditeljica plesnog studija Pirueta Paola Šimunović osmislila je i koncipirala cijelu završnu produkciju, dok su voditeljice skupina Ivona Duras i Mara Lazarić osmislile koreografije za svoje skupine. Htjeli smo da bude nešto zabavno i nešto zanimljivo našoj publici. Svi znaju pjesme poznate s Eurosongom, one koje su pobjedile, možda i one koje nisu, ali su bile jako poznate. Tako da evo, da publici bude zanimljivo i djeci bude zanimljivo, ova jedna vesela tema za večeras. Plešemo koreografije, svi plešemo nekako ne isto, ali dobro, svi nekako su obučeni, samo mi smo u drugo. Meni je super jer je preko, ali ono aktivnosti i stvari koje trebamo vježbati je malo ludo, ali ćemo se naviknuti na te stvari i početi vježbati pa ćemo se zabavljati. Najvažnije je da se postane dobra plesačica. Pa najvažnije je biti dio grupe, pratiti korake i ako zezneš nema veze, zato što ono, ako znaš, pratiš ostalo, tako da eto, možeš napraviti sve. Pa evo, svaki dan vježbate i trebate znati korake i da. Tijekom večeri održan je nastup čak 17 plesnih skupina, a plesači i plesačice pokazali su umijeće na kojem su naporno radili zadnjih nekoliko mjeseci. Najmlađi članovi nisu krili zadovoljstvo i uzbuđenje povodom ove velike završne produkcije, a publika, osobito roditelji, nisu krili oduševljenje nastupima u sklopu vrlo zanimljive teme Eurosonga.